Puhački orkestar Primošten provodi projekt revitalizacija prostora čija je vrijednost 2 milijuna kuna. U 85%-tnom iznosu su financiranje iz Europskog socijalnog fonda, dok je 15% iz proračuna Republike Hrvatske. Projekt je počeo u studenom 2020. godine, a trajat će iduće 2 godine. Cilj projekta je, kao što samo ime projekta kaže, revitalizacija prostora. Znači, cilj nam je oživiti društveni centar, prostorije društvenog centra i prikupiti što više ljudi različitih dobnih skupina i zainteresirati ih za naše radionice. Predviđene su ukupno 4 radionice, od kojih su 2 glazbene. Tu su još i radionica društvenog poduzetništva i radionica promicanja zdravlja. Jedna glazbena radionica je namijenjena isključivo djeci i početnicima i ljudima koji žele steći neko glazbeno, osnovno glazbeno znanje i znanje sviranja nekog instrumenta. Druga glazbena radionica je namijenjena ljudima koji već imaju glazbenog iskustva i žele proširiti to svoje znanje, kako sviranje instrumenta, tako i glazbene teorije. Treća radionica društvenog poduzetništva, govori naravno o svim temama društvenog poduzetništva, dok 4. radionica promicanja zdravlja. Radionicu promicanja zdravlja provodi Tea Šarić, magistra kineziologinje koja podučava ljude o boljitku zdravlja. Očekivanja što se tiče glazbenih radionica su prikupiti nove zainteresirane klince i starije naravno, da ih podučimo osnovama glazbe i u nekoj skoroj budućnosti da se nadamo da će to postati naši novi glazbari. Za ostale 2 radionice, za društveno poduzetništvo i za promicanje zdravlja, znači cilj nam je dovesti što veći broj ljudi u ovim vremenima preko Zooma, nažalost, ali što je tu je, i educirati ih o tim temama. Sve aktivnosti se provode u prostorijama društvenog centra, a partneri na projektu su općina Primošten i sportsko društvo Spartak. Također, za vrijeme trajanja projekta, u samu provedbu bit će uključeno 15 volontera.